Vijest kako je ponovno devastirano spomen obilježje podignuto u spomen na poginule hrvatske branitelje općine Travnik na Pješčari potresla je Hrvate toga kraja. Naime, prerezan je i bačen metalni jarbol na kojem je bila hrvatska zastava koja je pokidana. Jarbol je presječen pa je onda odvezen. Znači, jarbol je vrlo visok i težak, znači trebalo je biti pojedinac, to nije mogao uraditi, najmanje 3 do 4 čovjeka, tako je otprilike u tom cilju se rukovodi istraga policijska. Očevid je malo prije završen i mi se nadamo da će ovo biti konačno razriješeno, bez obzira na počinioca ko je to uradio. Šta je sa zastavom? Zastava je, jedan dio zastave već je odnesen, a drugi dio je uzet kao uzrok za nastavak istrage. Ovim događajem šalje se jedna ružna poruka, kaže Bojan Domić, predsjednik HDZ-a BiH Travnik, koji od zaposlenih u institucijama reda, osobito Hrvata, očekuje da ovog puta urade više u otkrivanju počinitelja. Ovo su simboli našeg naroda, ovo su simboli naše povijesti, ovo je nešto, ovo je za nas sveto mjesto i svaki atak na ovo mjesto je napad na sve Hrvate, na naše osjećaje, na našu povijest, na naš identitet. Upravo zato pozivam posebno ove koji rade u institucijama sigurnosti, da rade svoj posao. Ako je neko za mirovinu, nek ide u mirovinu, ako su nekom samo činovi i privilegije u pitanju, razumijem, ali da je oni kojima to nije u pitanju, da jednostavno rasvijetlimo ove stvari. Ovo nije dobro da se dešava, ovo nije nikako dobro i zato sve trebamo raditi. Ako Bog da, ovdje će biti još veća zastava, još značajnija, jednostavno moramo isto što je ovo mjesto bilo ona točka otpora tad, ono to mora biti sad. Armija BiH iz Travnika je protjerala skoro 20.000 Hrvata, a Pješčara, kota između Travnika i Viteza u Novoj Biloj, bila je točka otpora travničkih Hrvata kojem je zaustavljen daljnji njihov progon, podsjeća Domić. Ovo je van svake pameti, bez obzira na počinioca. Ovo je za nas sveto mjesto, ovo je krvlju natopljeno, ovo nije samo simbolika i spomen obilježje. Ovdje je bilo ili biti ili ne biti nakon egzodusa koji smo doživjeli na općini Travnik šire u to vrijeme. Mi smo ovdje našli nekakav način da se odbranimo, ne samo ovaj prostor, nego i cijelu Lašvansku dolinu. Kažemo, ovo je krvlju natopljeno, samo na dan kad sam ja ranjen, 8 branitelja HVO je poginulo, preko 30 nas je ranjeno tog dana. Ovo je kamen smutnje u svim nekakvim novim odnosima. Ovo jednostavno, ako je djelo pojedinca, nek se taj pojedinac kazni, ako je djelo organizirane neke skup, nek se nam pronaći. Uz nekakva sve tehnološka dostignuća, uz sve nekakve silne naše te policijske nekakve službe koje imamo, da se ne može naći ovako nešto. I to nešto se evo već ponavlja. Ne samo ovdje, nego na drugim mjestima. Ja nisam upamtio da na ovim prostorima je oštećen i jedan spomenik, spomen obilježje pripadnika muslimanskih postrojbi, srpski i bilo koji drugi postrojbi. To je civilizacijski poštiva tuđe žrtve. Civilizacijski. To je civilizacijsko dostignuće. A ovo što se ovdje radi, to je već anticivilizacijski. Zato kažem, najozbiljnije pozivam sve one da rade svoj posao, inače će snositi posljedice. Kao i prošle godine, odrezani jarbol policija je pronašla u neposrednoj blizini spomen obilježja. Novog puta očekuju kako će počinitelji biti što prije pronađeni i adekvatno kažnjeni.